Ovo je istinita priča o ukletom autu. U pitanju je Ford iz 1967. godine, koji je krstario američkim cestama 70-ih godina. Ova priča je bila mnoga inspiracija filmovima i romanima. Sve počinje na cesti broj 666, koja je bila šesti deo ceste 66, pa je dobila taj nepopularni naziv. Iako je ova cesta vezana za nekoliko čudnih nesreća, ukleti Ford se pominje 1971. godine u lokalnim novinama Cortez Bugla. I to o nepoznatom napadaču koji je svojim Fordom izazvao nesreću na cesti, a zatim nestao. U nesreći je poginulo čak 5 ljudi, a po priči očevidaca i preživjeli govori o tome da se pojavio misteriozni automobil bez tablica, a onda je taj automobil skrenuo u suprotnoj traci i tako izazvao da kamion koji je išao prema njemu skrene i udari u punu brzinu 3 automobila sa suprotne trake. Policija je uskoro obaveštena, ali niko nije mogao da nađe misteriozni auto. Sljedeći slučaj se dešava nekoliko meseci kasnije, kada su svi zaboravili za slučaj. Na benzinskoj stanici i kamionskom odmaralištu, motelu u blizini Grastien Roka u Arizoni, dešava se na izgled nešto veoma čudno. Naime, devojka ulazi u odmarilište, sva uplakana tvrdeći da je videla duha. Vlasnik motela, James Kalika, je smiruje i ona mu priča užasnu priču. Na nekoliko kilometara od odmarališta stopirala je crni Ford, ali su stakla bila zamagljena, tako da nije videla vozača. Baš kada je pomislila da će auto otići, vrata su se otvorila i devojka je ušla. Između devojke i vozača je postojalo staklo, crno i neprovidno. Devojka je zamolila vozača da je odveze na mesto gde se sada nalazi. Vožnja je protekla u tišini i kada su stigli blizu odmarališta rekla je da tu stane i kola su stala. Devojka je pokušala da izađe, ali nije mogla jer su vrata bila zaključana. Pokušala je ponovo, ali bez uspeha. Između nje i vozača se konačno otvorilo staklo, a tamo je sedi čovek, kratko podšišane kose. Devojka ga je zamolila da otvori vrata, ali bez uspeha. Najzad, sada je devojka već bila uznemirena, da ne pominjem koliko je sada osjećala jezu. Pružila je ruku prema vozačevom ramenu i vozač je okrenuo glavu. Tada je devojka ugledala pravi horor. Vozačeve oči su izgledale veoma čudno. Umesto beonjače i zenice, vozačeve oči su bile potpuno crne, kao 2 klikera. A kosa mu je u licu bila bela, skoro kao brašno. Da li vas možda ovo podsjeća na decu sa crnim očima? Poslušajte nastavak priče. Devojka je počela da vrišti, a vrata su se otvorila i devojka je izletela iz kola i otrčala u odmaralište. Jedan od posetilaca te večeri je bio lokalni šerif koji je u glavi sakupio 2 i 2 i shvatio da je to onaj isti auto koji je pre nekoliko meseci izazvao nesreću. Šerif je ušao u svoj auto i krenuo u pravcu koju je devojka opisala. Sljedećeg jutra je šerif pronađen mrtav, a njegov auto smrskan. Posljedica je bila zakucavanje u drvo. Sljedeće nedelje se dešavaju čudni slučajevi u kome je bio zapažen crni Ford, kao što su pomenute nesreće, pregazeni pešaci, čak se jednom zalete u štanc sa hrenovkama, usmrtivši prodavca. Slučaj je došao čak do FBI-a, teror misterioznog automobila ili paklena kolica kako su ga lokalni meštani prozvali traje 6 meseci. Jedan od najpoznatijih slučaja je bio kada je auto punom brzinom uleteo kroz prozor jednog restorana, rušeći sve pred sobom, sve do kuhinje. Uskoro je u zgradi izbio požar i cela je zgrada izgorela do temelja, a auto se izvukao i nastavio put kao da ništa nije bilo. I onda jedne noći agenti koji su radili na slučaju paklena kolica saznaju, sudeći po tablicama, da je auto van upotrebe i da je pre toga pripadao mafijaškoj porodici Vedrone, koji je u njemu izvršavao neke od najužasnutijih egzekucija svojih suparnika. Godinama je služio samo za to, a onda ga je jednostavno ostavio na groblju automobila da trune. Ali kako su agenti saznali, auto je jedne noći jednostavno nestao da bi započeo svoj krvavi pohod. Pošto su ovo otkrili, agenti odlaze do groblja i tamo ga zatiču kako se vraća sa svog paklenog puta. U izveštaju je pisalo da je auto jednostavno prestao da radi. Kada su agenti prišli kolima, unutra nije bilo nikoga, ni vozača, ni bilo koga drugog. Ali odjednom je auto proradio i počeo da juri agente. Posle nekoliko minuta jurnjave, jedan od agenata uspeva da aktivira magnetnu kuku i podigao je auto i bacio je u mašinu za mrvljenje, koja ga je smrvila. Stručnjaci koji se bave ovim poslom tvrde da je auto postao ukled zato što su u njemu godinama dešavale užasne stvari i da je onaj vozač kojeg je devojka videla verovatno samo nesmirana duša jedne od žrtava mafijaške obitelji Vedrone. Da li ste vi čuli za ukleti automobil? Da li mislite da je ova priča zaista istinita? I da li vas možda ovaj vozač podsjeća na decu sa crnim očima? Pišite nam u komentarima. Ja sam Nenad, a do sljedećeg videa srdačan pozdrav.